Slušate program Sveučilišta Sjever Koprivnica. Lijep pozdrav svim slušateljima, ja sam Anita Šulentić, članica ciljne skupine projekta Sveučilišta Sjever pod nazivom E-radio za drugu šansu. U srpnju 2021. godine u okviru projektnih aktivnosti realizirao se studijski posjet istražnom zatvoru u Olštinu u Poljskoj. Tom prilikom je voditeljica projekta, docentica Željka Bagarić, imala priliku posjetiti zatvorsku knjižnicu i zatvorski radio, te razgovarati s predstavnicima zatvora, ali i zatvorenikom koji vodi program na zatvorskom radiju. Kako se zbog strogih sigurnosnih pravila posjet, a niti razgovor nije mogao snimati, u narednih nekoliko epizoda voditeljica će nam prenijeti sadržaj, ali i tijek posjeta, te nas upoznati s onim dijelom poljskog zatvorskog sustava koji se bavi tretmanskim i rehabilitacijskim aktivnostima. Kako bismo dali jedan širi uvid našim slušateljima, ne samo u rehabilitacijske programe različite prirode koji se provode i u našem zatvorskom sustavu, u ovoj, a i u sljedećoj epizodi govorit ćemo povodom studijskog posjeta koji se održao krajem srpnja mjeseca 2021. godine u istražnom zatvoru u Olštinu u Poljskoj. Govorit ćemo nešto opširnije evo, o nekim informacijama kakvi se to programi namijenjeni rehabilitaciji provode u poljskim zatvorima. Kao podloga, kao teorijska podloga ovih prikupljenih informacija poslužit će članak znanstvenice Elžbete Zibert iz 2011. godine koja je u časopisu koji se zove Trendovi u kulturi i obrazovanju Culture and Education Trends u jednom specijaliziranom broju koji se bavio zatvorskim knjižnicama iznio jedan lijepi niz informacija koji uglavnom do danas nisu više na taj način sistematizirane. Pa evo, kad govorimo o Poljskoj, ona predstavlja primjer provedbe doista jednog velikog dijapazona vrlo raznovrsnih art programa koji su namijenjeni rehabilitaciji zatvorenika. Sama Zibert u svom članku naziva zatvorske knjižnice partnerima rehabilitacije i svoj članak počinje tamo negdje od reforme kaznenog sustava, poljskog kaznenog sustava, koja se odigrala pred 1990. godinu u Poljskom, kada je njihov sustav sa takozvanog punitivnog modela, znači ono koji služi samo kažnjavanju vezano za počinjenja kaznena djela, se dakle prebacio na resocijalizacijski i rehabilitacijski model kakav imamo i mi u našoj zemlji. Ne moram spomenuti da je 89. i 90. u Poljskoj također došlo i do značajnih promjena političkog sustava, što je sve omogućilo taj jedan, rekla bih, demokratski zamah i razmah i unutar tako strogo limitiranog sustava kao što je to zatvorski. Na sam način kako je neki pojedinac izdržavao kaznu zatvora, odnosno kako je mogao provoditi svoje slobodno vrijeme za vrijeme boravka u zatvoru i kojim se sve aktivnostima mogao baviti u svrhu pripreme za njegov povratak u društvo, utjecali su uglavnom njegova sigurnosna kategorizacija i nekakvi režimi unutar zatvora pod koje je on kao zatvorenik za vrijeme izdržavanja kazne potpadao. Pa u te režime, kako ih naziva Zibert, spadaju programski, terapeutski i redovni režim. Znači, to je jedan skup, dakle, obveznih aktivnosti u koje su uključeni zatvorenici tijekom dana. Knjižnične aktivnosti o kojima ovdje govorimo su u tom smislu imale za cilj rehabilitaciju zatvorenika, koja uključuje i razvoj knjižnog fonda, upotrebu različitih čitalačkih servisa prema nekim individualnim potrebama zatvorenika. S obzirom da se moralo u obzir uzeti ograničenje prostora i nekakve brojne sigurnosne zabrane koje su još uvijek postojale, i taj se dio aktivnosti razvijao tijekom vremena. S obzirom da i Poljska prati dakle i u svom radu europska zatvorska pravila i standarde za zatvorenike,
sve druge regulative i konvencije koje su donesene na tom području, kao i regulativu koja potječe sa krovnih institucija knjižničarstva, znači IFLE kao organizacije, pa nekakvih drugih asocijacija. Sva ta, dakle, regulativa propisuje zapravo obvezu suradnje javnih, kod nas bismo rekli narodnih knjižnica i zatvorskih knjižnica u samom zatvorskom sustavu. Ta suradnja se najčešće odvija kroz međuknjižničnu posudbu pojedine jedinica građe i u pružanju određene profesionalne pomoći u upravljanju knjižnicom. Te knjižnice naravno ni u kojem slučaju ne izgledaju i nisu upravljane na isti način kao što su to knjižnice u civilnom društvu, dakle izvan rešetaka. To su priručne knjižnice u svakom slučaju u kojima se ipak nalazi određena građa, manje ili više sistematizirana i koja je na raspolaganju zatvorenicima. Naravno i zadaće takve zatvorske knjižnice su uvijek na neki način propisane. One, dakle, osim da što su namijenjene zatvorenicima, one zadovoljavaju i nekakve profesionalne potrebe zatvorskog osoblja. Pa tako među aktivnostima koje je zatvorska knjižnica dužna podupirati, ističe se, kako to u Poljskoj kažu, razvijanje estetskog senzibiliteta i pozitivnog odnosa prema umjetnosti i obrazovanju. Šta to konkretno znači? Pa evo, prema nekim dostupnim podacima još iz 81. godine, nekakvih 48% zatvorenika se koristilo knjižnicom. 2008. godine je taj broj porastao već na gotovo 59%, danas se gotovo 85% zatvorenika služi uslugama zatvorskih knjižnica. Recimo, od nekih ostalih podataka koje možemo iščitati u tom izvješću, mogu spomenuti recimo da je preko 44% knjižnica smješteno na prostoru koji je manji od 30 kvadratnih metara i da više od 80% nema prostor koji bi se nazvao čitaonicom, tako da znači samo obavlja zapravo aktivnost zaduženja i povrata građe, a zatvorenici onda čitaju ono što su posudili u nekom drugom prostoru, najčešće u njihovoj ćeliji ili možda na otvorenom prostoru. Niti u Poljskoj kao niti u Hrvatskoj za rad u zatvorskim knjižnicama nije ni omogućena ni propisana knjižnična struka. Nego u Poljskoj postoje radna mjesta koje se zovu knjižnični edukatori. Međutim, oni nisu zatvorski knjižničari. Dakle, u poljskom zatvorskom sustavu u svrhu osvjetljavanja uloge kulture u ljudskom životu i u podršci odabire odgovornosti za posljedice vlastitih činova, kako to kaže Zibert, razvili su se i interni radijski sustavi zatvorenog karaktera u kojem radi i osoblje i sami zatvorenici, a program širokog spektra, tema koji se emitiraju na radiju, čuje se preko razglasa u svakoj ćeliji. Više i detaljnije, dakle, o tim zatvorskim radijskim sustavima svakako možete poslušati epizodama u kojima smo intervjuirali našu profesoricu sa sveučilišta Varmijama Zuri u Olštinu, profesoricu koja se bavila zatvorskim radijima, profesoricu Uršulu Doliva, koja daje intervju našim članovima projekta. Da se vratimo podacima koje iznosi Zibert vezano za ove nekakve teme i za emitiranje radijskih emisija koje su nama vrlo interesantne u ovom projektu. U zatvoru Helm tijekom 2008. godine postojala je radio stanica koja se zove Your Voice i emitirala je nekakvih 130 vlastitih programa, a tu produkciju omogućila je suradnja sa fondacijom The Voice of Gospel.
civilni aktivisti koji su dolazili, ali i dramske skupine koje su dolazile u zatvore, provodili su također različite programe koje su zatvorenice slušali putem radijskih emisija sa ciljem borbe protiv agresije, nasilja, ovisnosti ili pak u smislu povećanja osjećaja samosvijesti koje zatvorenici stječu kroz pomaganje drugim osobama, kroz ovladavanje vještina za pronalazak odgovarajućeg zaposlenja, pisanja molbi ili slično. Inovativni program sa ciljem osiguranja pristupa kulturnim izvorima i u nekom motiviranju talentiranijih zatvorenika potaknuo je na eksperimentiranje sa različitim oblicima izražaja literarnih, glazbenih ili vizualnih umjetnosti. Cijeli taj sklop takvog angažmana je zapravo vrlo karakterističan za zemlje Istočne Europe i naziva se rehabilitacija kroz kulturu i umjetnost. On je u konkretnom smislu prvi puta proveden u zatvoru Sidlce u Poljskoj, u kojem je potkraj 80. godina osnovan prvi zatvorski kulturni centar. On je svoj rad započeo sa jednim literarnim natjecanjem zatvorenika koji se onda proveo na nacionalnoj razini, pri čemu su najuspjelija djela objavljena u zatvorskom časopisu Stigmat, koji je važan za diseminaciju kvalitete umjetnosti osobama koje se nalaze na izdržavanju kazne zatvora. To mu je i glavna svrha. Također je zanimljiv reintegracijski program u kojem se zatvorenike poučava njihovoj tradiciji, velikom nacionalnom povijesnom nasljeđu i kulturalnom identitetu kroz različite domoljubne sadržaje, kroz brojne filmove i knjige koje se vrte i stalno snimaju u Poljskoj. Organiziraju se posjeti zatvorenika različitim dakle, nacionalnim i povijesnim muzejima, nekim lokalitetima koji su vezani za jačanje poljskog nacionalnog identiteta, te u brojnim performansama koje održavaju operni pjevači koje su patriotskog sadržaja i u kojem je omogućeno sudjelovanje, da ne kažem statiranje, i samim zatvorenicima. Naime, to sudjelovanje u različitim dramskim radionicama i u tim javnim performansima pokazalo se vrlo uspješnom u cilju rehabilitacije. Kako u ovom obliku terapije uz same zatvorenike na istoj razini sudjeluju profesionalni glumci, pisci i neki drugi umjetnici koji također zapravo imaju određenu kriminalnu prošlost, također i iskustvo odsluženja kazne zatvora. Taj jedan zajednički interes i zajednički rad, dakle, također jača osvješćivanje snaga, vlastitih snaga zatvorenika i nekakav pozitivan smjer života kojim se može krenuti nakon zatvora. Osim toga, publiku takvih, dakle, dramskih radionica ili kazališnih predstava ili slično, ne čine samo drugi zatvorenici, nego je omogućeno da dođu prijatelji, obitelji, zatvorsko osoblje, zainteresirani članovi zajednice i u tome je Poljska izrazito napredna. Sve te aktivnosti dobivaju zapravo oblike društvene inkluzije, o kojoj i mi jako puno govorimo u našem projektu. Ona ohrabruje jednu grupnu interakciju, ona omogućuje dakle, ljudima koji su do tada bili delinkventi, omogućuje da progovore o vlastitim iskustvima i emocijama, omogućuje im da se zapravo izraze i da se na neki način susretnu sami sa svojim emocijama, omogućuje im da razviju neke vještine određenog otvaranja kroz komunikaciju, znači sasvim sigurno im jačaju vještine interpersonalne i komunikacijske vještine, a i nekakve socijalne vještine u kojima oni stječu naviku jednog mirnijeg suživota i neke kohabitacije sa različitim pripadnicima društva i pronalaze neke nove, uče neke nove načine kako zapravo
biti član, biti aktivan član zajednice u smislu društveno prihvatljivog ponašanja. Pa recimo, nekakvih 20 takvih zatvorskih grupa se razvilo tijekom godina, a posebice od 90. na ovamo. Jedna od najaktivnijih koje se dosta je pisalo je takozvana Kločko grupa, čija popularnost je zapravo dovela do osnivanja zatvorskog dramskog festivala koji se zove Protiv kulturalnog egzila, Against Cultural Exile, koji se održava u Vroclavu još od 2009. godine i ima zapažene sudionike i dakle rezultate. O tom ćemo možda nekom drugom prilikom detaljnije. Međutim, jedna od posebno zapaženih je bila multimedijalna izložba o holokaustu, u kojoj su se uključili i dokumentarni isječci koji su bili dostupni, kao i židovska glazba. Zatim je na tu temu došlo do kreiranja raznih zatvorskih časopisa. Literalni klubovi su koristili tematiku te vrste i ujedno podupirali su objavljivanje radova, literarnih radova samih zatvorenika u lokalnim novinama. Sve to je predstavljalo vrlo veliku motivaciju i svojevrsnu nagradu autorima zatvorenicima, koji su evo i kroz taj način mogli sebe izraziti i dobiti odobrenje drugih, što je vrlo važno u stjecanju samopouzdanja i jačanja nekakvog uvida u vlastite sposobnosti. Također je od vrlo velike važnosti i za uspješnost inicijative rehabilitacija kroz kulturu i umjetnost, koju sam već spomenula, pružanje jedne snažne i kontinuirane podrške zatvorenicima, kako u tom, rekli bismo, umjetničkom izrazu i iskazu, tako i u nekim drugim aktivnostima nakon njihovog otpusta i nakon povratka u zajednicu. Različiti su projekti razvijeni u tom smislu, pa na primjer možemo spomenuti projekt kojeg i Zibert ističe, taj je bio Help Towards Help Help, znači kako da ti pomognem da si sam pomogneš, takozvanog COEFRED, Udruženja za socijalni rad, rehabilitaciju i reintegraciju. Vezano za taj kulturni krug ili temelj projekata o kojima se govori, ne treba nikako zaboraviti niti brojne projekte koje se zasnivaju na promociji čitanja i znanja. Na primjer, evo, u prihvatnom centru Lublin zatvorsko osoblje koje radi u službi za edukaciju i tretman podupire u svakom slučaju hrabre zatvorenike na čitanje. Pri tome koriste određene biblioterapeutske postupke gdje ih upućuju na literaturu koja se bavi temom osamljenosti, usamljenosti, bolesti, smrti, homoseksualizma, alkoholizma. Dakle, ujedno ukazuje im također i na važnost ljubavi, prijateljstva i osobne snage, izvora u sebi, u prevladavanju tih problema. O biblioterapiji ćemo nešto detaljnije u nekim drugim emisijama. Međutim, ovdje valja reći da, za razliku od nekih razvojnih aktivnosti biblioterapije koju možda provode knjižničari diljem svijeta, pa tako i u Hrvatskoj, postoji terapeutski utjecaj takvih tekstova koji se može mjeriti. Njihov utjecaj, njihova snaga leži u kognitivnoj svjesnosti i razvoju takve svjesnosti u zatvorenika, o negativnim obrascima ponašanja i o postojanju određenih resursa, o kapacitetima i o volji, o jačanju i postojanju obrasca, voljnog obrasca za promjenom takvog ponašanja u već spomenute pozitivne obrasce ponašanja života na slobodi. Pa recimo, biblioterapeutski utjecaj koji je u tom smislu mjeren ima program Eleutheria, koja se odvijala dakle u Lublinu, u sklopu kojeg su zatvorenici čitali priče
čije su se snimke puštale obiteljima, posebno djeci koji primaju te snimljene priče, što je uvelike pomagalo pri obnovi ili preodržavanju narušenih obiteljskih veza i odnosa nakon odlaska člana njihove obitelji u zatvor, a posebice je bilo, dakle, osim pozitivnih utjecaja na zatvorenike, roditelje i na samu djecu. Bitno je reći da su se ti projekti čitanja održali, dakle održavali početkom 2000. godine. Znači sad već imaju jedan duži period iskustva i postojanja, a za razliku recimo od takvih programa koji se u našoj zemlji pojavljuju u zadnjih možda 7 do 8 godina. Šta bih još mogla reći? Da. Za kraj ovog uvodnog dijela treba naravno spomenuti vrlo popularne kvizove znanja koji se održavaju u zatvorskim sustavima, a prenose se kroz vrlo slušane radijske emisije o tome i naravno koji u svojem katalogu tema u svakom slučaju se dotiču poljske povijesti, poljskog nekakvog kulturnog nasljeđa, a imaju i nekakve druge domene u kojima se možda pojedini zatvorenici mogu iskazati. Naravno, takvi kvizovi služe kao dodatna motivacija i inspiracija zatvorenicima da potražuju i pretražuju različite knjige, bilo enciklopedijskog sadržaja, bilo nekakvog, dakle, drugog informativnog sadržaja kojima bi oni povećali svoje znanje i opseg informacija kojima raspolažu, te na taj način se u tim kvizovima pokazali dobro. Svi ovi prikazani primjeri zapravo demonstriraju da je potrebno i da je moguće omogućiti zatvorenicima pristup kulturi na neki način koji zapravo podsjeća na život u slobodnom društvu. Ujedno, u svim ovim primjerima je moguće smisleno upravljati korekcijskim procesima za koje se pretpostavlja da vode u život slobodanog kriminala, a koji ujedno uvelike olakšava i pospješuje rad samog zatvorskog sustava i ljudi koji se dakle u njemu time bave. University North Koprivnica. You're listening radio program of University North. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.